ti ovu povijest, točno se osjeti da smo u 17. stoljeću. Halo? Šta sad gledaš? Nema signala, čovječe. Pa dobro da nema signala kad smo u Spilji. Ti uopće ne znaš gdje smo, jel? Pa ne znam, ali da ometaš mi i zen. Nemoj da ti zen sad izvadim kroz uši van. Gledaj ovu povijest, gledaj ovu starinu, ovo blago. A šta će mi to? Pa ne treba tebi, da si bio tu kad u životu? Ne. Pa evo sad si, šta onda gledaš u mobitel? Pogledajte stijene, pogledajte slike, pogledajte sve što ima. A zašto? Zato jer se to gleda. Zato sam te i dobro. Ja te ne tražim da me na more odpeljaš, a ti mene dovedeš u Spilju. Pa more je kad izađeš iz Spilje. Pa super, pa. I još 20 km i eto te. Malo brže hodaš imaš. Zašto toliko ima do mora? Zašto nismo mogli negdje da skočimo? Zato je ovo jeftini smještaj, pogledaj kako je lijepo ugodna temperatura. A da, nema signala, nema Wi-Fi-a, nema ničeg. Zabole me bubnjić, što nema signala. Gledaj kako je temperatura super. Malo, evo vidiš, čovjek nam iznajmio za male pare. Jedno nema kreveta, ne znam gdje ćemo leći. Pa da, pa meni je ovo sve mislim da sam i čuo neke zvukove, ja ne znam... Šta si čuo? Vještice? Ne, neki ciju. Brš!